Poštovane gledateljice i gledatelji Celebrity Makeovera, tek sada vidim koliko je teško biti zvijezda Celebrity Makeovera. I tek sada vidim koliko je lijepo biti zvijezda u Celebrity Makeoveru. A mi odlazimo u moj omiljeni restoran Insolito, gdje ja, evo ga, jedem zadnjih 3 tjedna. To se naravno ne vidi na mojoj liniji, zato što se ovdje jako fino jede, a može se jesti i dijetalo. Pa krenim! Tamara! Ćao! Ćao! Došao u Insolito! Hvala ti lijepo! Moram ti reći, ja rekao sam i našim gledateljicama i gledateljima Celebrity Makeovera, da nije lako biti celebrity gost u Celebrity Makeoveru by Boris Kosmić. Već sam tako gladan, pa predlažem da krenemo. Ha? Ajmo, ajde, nešto fino. Idemo, ajmo! Jao, kako lijepo! Hvala lijepo. Hvala. Izvoli. Hvala. A zaštitni znak ovog prekrasnog porečkog restorana Insolito je naravno i Ritoša vino. Ti ćeš crno, a ja bijelo. Naravno. Ritoša, živjeli. Živjeli. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što mogu najaviti jednu sjajnu suradnju, a to je Esenca Mediterana, prirodna kozmetika i Celebrity Makeover. Evo ga, kao što možete vidjeti, ovdje je sjajna kozmetika za muškarce, a to je jedna hidrolift krema te aftershave balm nakon brijanja. Kao što znate, Esenca Mediterana je prava hrvatska kozmetika, a Dermoestetik DOO je zastupnik i proizvođač za Hrvatsku. Sjajne nagrade liniji Esenca Mediterana, na primjer zlatna medalja u Americi. Pogledajmo! Tamara, komplimenti. Restoran Insolito izgleda predivno. Koliko dugo egzistirate? Hvala na pohvali. Otvorili smo u 2009. godini kao kafe bar, a 2012. odlučili smo opremiti kuhinju i pretvoriti u pizzeriju bistro restoran. Osim sjajnog vina, poznati ste po sjajnim paštama, pizzama, a i naravno po bifteku koju ću ja jesti večeras. Što još možete napomenuti kao vaše specijalitete? Ponuda je razna, orijentirani smo isto tako na lagana jela za ljetnu sezonu, na primjer razne salate koje vas okrijepi i osvježe u vrućim mjesecima. A imamo isto tako i specijalitete s tartufima, biftek, mesa, slastice, sladoledi, kupovi, kokteli. Osim po sjajnom ambijentu Tamara, spomenuli ste da je Insolito poznat i po sjajnim koktelima. Za vrijeme ludih porečkih večeri, koje sve koktele nudite? Pa, odlični kokteli koje spravlja čak vlasnik, koji je koktel majstor, naprimjer Deep Diver, Caipirinha, Sex on the Beach, Boris. Koji ja volim. Za tebe, da. Tako je. Ima mnogo koktela koje valja svakako, možda svaku večer probat 2-3. Prava mjera, ali koktel Sex on the Beach voli i moja prijateljica Katja Restović, koja inače voli fitness salate. Koliko znam, ti ćeš danas jesti fitness salatu. A što smo odabrali za mene? Za Borisa smo odabrali biftek sa povrćem na žaru. Dosta lagana kombinacija, pa evo probajmo. Tamara, za razliku od nekih poznatih porečkih restorana, vi radite tokom cijele godine i ugošćujete ljude tokom cijele godine. Tako je, Boris, trudimo se i mislim da su nas ljudi već prepoznali. Osim po sjajnom vinu, sada ćete vidjeti i po čemu je još restoran Insolito poznat. A to je hrana. Dobar tek! Tamara, osim wellnessa na uteka u Novigradu, gdje sam
skoro do ponoći proveo novu godinu u bazenu. Ovdje sam proveo prekrasnu novu godinu. Dobar tek! Hvala Boris, uvijek si nam radoviđen gost. Dobar tek! A prije nego što krenemo s ovim sjajnim specijalitetima, Tamara, koje su vam akcije? Svakodnevno nudimo marende po pristupačnoj cijeni od 35 kuna. Pa to je sjajno! A što se sadrži akcija? Glavno jelo, salatu i desertić. Još jednom, dobar tek i dobrodošli u Insolito Poreč. Živjet! Predivna hrana, Tamara, to sve znaju i naši gledatelji, jer svakodnevno na Facebooku mogu vidjeti da se ja i tagiram ili ti označavam ovdje u restoranu Insolito. Hvala lijepo. Hvala tebi. Ja sam bio napokon zvijezda u mojoj emisiji, gledajte nas i dalje, te nas pratite na Facebooku i u Ljepoti i zdravlje. Bok!